Make the ground shake. Ćao, sam ja Martin i danas radimo jedan jako zanimljiv challenge, a u pitanju je water challenge. Znači za ovaj challenge treba nam stoperica od 15 sekundi, naravno sada ne vidite, ali na veze, bitno je da je 15 sekundi. Imat ćete i otprilike, ajde ovdje gore će da staviš stopericu nekad. Izvijete što drugačije pričam i što malo nos, pošto sam bolestan, naravno pročitao sam u horoskopu da se pazim videa i evo me, glup sam, ko noć, ali u ovom videu trebamo pola litra vode da popijemo u 15 sekundi. Ovaj video sam već radio na prošlom kanalu. Na moj prošlom kanalu smo dostigli do 51 subscriber, što je jako cool. Znači, zaboravio sam da napravim ovaj specijal za 50 subscribera, ali evo, hvala vam na ovom kanalu, što se, nadam se da će u stvari na ovom kanalu da bude dosta subscribera, do 1000 ćemo da napravimo. Ništa, da krenemo na challenge, sa challenge-em to jest, gdje pokušaj druga, ja sam isto dobro. I evo otvaramo vodu. I evo, tu je štoperica. I idemo za krenu. 3, 4, sad. Da, skoro sam stigla do pola flaše. Ali dobro, nema veze. Nisam nešto stigla. Dobro, posljednje. Znači, popio sam oko pola vode, čekajte. Znači, voda je bila skroz dotle. Znači tu, gdje, čekajte, odnosno tu, a evo je voda sada ovdje. Ovo možete vidjeti kako sam rekla. Naravno, PS je kao da snijem sa digitalno, ali snijem ovdje web kamerom od kompjutera, zato što nemam profesionalnu kameru, a na telefonu mogu da snijem samo minut i 41 sekundu i ne znam zašto. Това са на моя сайт, може да снимам 2 минута, но грати не вероятно, че била толкова. Не, може да чакам. Второто исто слабо снима. От моя майка имам исти толкова, значи минути 41 на секунда. Внимаване на моя, успех имам тук 215 сигурно. Али няма везе. Nismo uspjeli ovaj challenge. Ali svejedno, nema veze. A pobio sam samo što sam popio 15 sekundi da popijem pola flaše, a u 30 sekundi to je već malo dođe. Naravno ne postoji samo ovaj water challenge, postoji water challenge kao neki debel stavite vodu u usta, ali nemojte da popijete. I drugi mora da vam priča viceve i ako se vi ne smijete, samo fontana i onda okupate celu sobu, ne morate da je brišete više. Možda ćemo snimati taj challenge, ali možda napolje, pošto ovdje u sobi ne vjerujem da ćemo snimati. Da. Ali nema veze. This stupid camera don't da, ja sam pod engleski, sad sam drugo precijeli u internetu, malo nema veze. This camera is stupid, but I'm not stupid. I'm it.
brain. Yeah. And stupid you. And stupid. Ugly. Crazy. Woohoo! Posjetite moj Instagram, bit će vam ovdje slika i ime, tu otprilike. Facebook će biti ovdje i žić će biti ovdje, znači, jedan mišić ko Staniša Bići, stara fora. Možete posjetiti i Facebook stranica, ona će biti ovdje, tu negdje. Onda, šta bi vam mogla posjetiti? Uglavnom ništa. Subscribeujte se na moj kanal, like, share, subscribe, već sam rekao, koment, a mi se vidimo u sljedećem filmu. Pozdrav! Ako vam se sviđa ovaj video, subscribeujte, lajkujte, šerujte, komentarišite i usput pogledajte prošli film. Ako vam ne smeta, idite i posjetite i Facebook stranicu.